Gradonačelnik Pule Filip Zoričić održao je još jedan sastanak s građevinarima, njihovim strukovnim grupama, predstavnicima turističke zajednice i turističkih tvrtki, na kojem se razgovaralo o aktualnoj temi reguliranja rada građevinskog sektora tijekom turističke sezone. Predstavnici struke, ali i turistički djelatnici, postigli su kompromis oko predložene odluke. Dakle, potpuna zabrana radova bit će na snazi od 15. srpnja do 15. kolovoza 2022. godine. U periodu od 1. do 14. srpnja te od 16. do 31. kolovoza radovi će biti dozvoljeni s ograničenim radnim vremenom od 9 do 17 sati, te subotom od 9 do 14 sati, dok nedjeljom, blagdanima i neradnim danima i dalje neće biti dozvoljeni građevinski radovi. Sudionici sastanka iznijeli su svoja stajališta i uzeli u obzir sve primjedbe i prijedloge koji su pristigli kroz javno savjetovanje putem e-konzultacija na stranicama grada Pule, ujedno pozdravivši napore grada da se prilikom reguliranja izvođenja radova tijekom ljetnih mjeseci uzme u obzir mišljenje zainteresiranih osoba iz turističkog i građevinskog sektora, a osobito građana. O novoj odluci o privremenoj zabrani izvođenja radova u 2022. godini na području grada Pule odlučivat će vijećnici na sjednici Gradskog vijeća grada Pule u ponedjeljak 20. prosinca.